Završen je i posljednji trening uoči putovanja u Slovačku u Prešov gdje će rukometaši Nexe odigrati utakmicu 7. kola Seha Gazprom lige protiv slovačkog prvaka ekipe Tatrana. Sa mnom su trener Hrvoje Horvat i naš krivi napadač Ivan Vida. Dečki, dobro večer. Prije svega, evo, situacija je vesela što se tiče ekipe, s obzirom da evo nakon 2 tjedna krećemo u novu prvenstvenu utakmicu, svi su željni igre. Evo, treneru, iskoristite već ovo vrijeme za nekoliko prijateljskih utakmica, čisto da se osjeti taj natjecateljski ritam, kako ste zadovoljni i kakva su očekivanja uoči puta u Slovačku. Pa evo, sigurno da je ekipa već je dosta treninga tih prijateljskih utakmica. Ja vjerujem da kao i ja jedva čeka da nam krenu ove natjecateljske u tom 11. mjesecu, ih imamo nešto više, tako da će sad biti puno lakše što se tiče te strane. Još uvijek se borimo malo sa tim ozljedama, ali vraća nam se Halil, tako da evo, tu ćemo biti malo popunjeni na toj strani i trebamo odigrati oba dva poluvremena dobro. Ovdje s Prešovom doma smo odigrali drugo poluvreme na nekakvom tom nivou. Sad očekujem da ćemo probati oba dva poluvremena odigrati dobro u Slovačkoj i onda da vidimo zapravo gdje smo u ovom trenutku i koliko možemo parirati jednom jakom protivniku kao što je Tatran Prešov. Mislim da smo malo svježiji, evo, oni su imali aktivnosti u Ligi prvaka. Pa je, da, oni su u tom natjecateljskom ritmu, oni opet imaju gusti raspored, to opet nosi svoju problematiku, tako da ne treba tu ni žaliti, ni očajavati. Jedni imaju svoje probleme, drugi svoje. Na kraju utakmice će se vidjeti ko je uspio to bolje skompenzirati, ko je izvukao 100% u toj utakmici taj ponedjeljak, tako da evo, mi se veselimo utakmici i ja se vjerujem da ćemo odigrati jednu dobru pravu utakmicu. Hvala za sada, Ivane, evo, lijepo je vidjeti te u punom pogonu, evo, nakon ovih zdravstvenih problema. Ti si u dobroj formi, kakva su očekivanja, evo, vjerojatno ste puni očekivanja i puni želje za uzvrat. Da, željni smo nakon tih natjecateljskih utakmica, doduše evo nikako da budemo kompletni svi igrači, ali evo polako, ali sigurno tu dolazi na svoje i općenito i nakon nekog loših starta s onom, mislim da sad to sve ide u dobrom smjeru. U svakom slučaju cilj nam je u Prešovu vratiti bodove koji su nam uzeli tu u Našicama. Veselimo se utakmici i daljem tijeku sezone. Tatranu ne treba trošiti riječi. Naravno, pa veliki rival, Nexe i Prešov su uvijek bili veliki rivali. Uvijek su teške utakmice od prve do zadnje minute. Očekujem i ovaj puta da će biti tako, ali nadam se i 3 boda. Treneru, spomenuli ste zdravstveni bilten, evo, to je nešto što je obilježilo ovu sezonu, dakle ništa nova, pa onda s kim raspolažete i tko se vraća, koga nema? Pa evo, vratio se tu Vida, Halil trenira s nama, sad već i taj trening izgleda puniji, ozbiljniji, tako da ćemo, evo, vjerujem te utakmice koje nam sad slijede dočekati kompletni, izuzev naravno Sršena koji je operirao rame, njega sigurno neće biti do 2. mjeseca. Bitno nam je, svaki kotačić u ekipi je bitan i vjerujem da evo sad povratkom još i Tomića iz Katra ćemo dobiti te prave konture kakve želimo vidjeti u narednim utakmicama i to bi se trebalo onda i odraziti na rezultatu. Nadam se da će biti tako. Evo, prije svega sretan put za Slovačku. Utakmica je dakle u ponedjeljak u 18:30. Svi mi koji ćemo ostati ovdje gledat ćemo ju na Arena Sportu. Dečki, za sada hvala i sretno. Hvala.